Odgođena utakmica prve HNL za žene pokazala je ono što svi koji pratimo ženski nogomet već dulje vrijeme priželjkujemo, kako smo tu konačno dobili pravu konkurenciju. Ženski derbi koji je zbog obaveze reprezentacije prolongiran u termin nakon posljednjeg kola jesenskog dijela prvenstva, zbog guste magle te blata i skliskog terena odigran na granici regularnosti, ali uvjeti su to što su bili isti za obje ekipe. Na noge ženka u Osijek, na njihovu igralištu Mačka Mama, doputovao je ženka Split s podjednakim maksimalnim bodovnim učinkom, ali zbog znatno bolje gol razlike prvi na ljestvici. S obzirom da su Spličanke prošle sezone osvojile dvostruku krunu, prekinuvši time zadivljujući niz od 12 titula prvakinja Hrvatske zaredom, od sveukupno 22 u vitrinama Osječanki, dvoboj je iščekivan s logičnim pitanjem o trenutačnom omjeru snaga. Susret koji je odlučivao jesenskim prvakinjama vodila je ženska sudačka postava predvođena Ivanom Martinčić pred oko 300-tinjak najvjernijih navijača Zečica. Zaprijetile su gošće već u prvim sekundama susreta udarcem Petre Pezelj u donji kut gola domaće vratarke Karle Slanović, koja paradom izbija loptu. Osječanke kao da su odlučile pokazati kako su tu gazdarice, pa kreću s pritiskom i na streljani se u petoj minuti našla splitska vratarka Karolajni Alveš. U 15. minuti Iva Culek biva srušena u akciji u protivničkom 16-tercu i njene zazivaju 11-terac, ali od toga ništa. 25. minuta kada Ana Dujmović ubacuje za Kristijanu Koljeraj, no Potonja kasni glavu. Do kraja poluvremena jedva uspijevamo gledati tranziciju lopte, a isto je i u nastavku. U 64. u prodoru je Petra Pezelj i dolazi u šansu za zicer, međutim svirano je zaleđen na veliko negodovanje njenih suigračica. No to ne mijenja odluku. 4 minute kasnije, poslije dulje akcije, Lorena Balić dobacuje glavom do Izabele Lojne, čiji je udarac izbliza Alveš uspješno osujetila. Odmah zatim u kontranapadu kapetanica crvenih Anela Lubina juri sama na gol, ali u povlačenju s leđa pada i traži se isključenje igračice plavo-bijeli koja je navedeno skrivila, no ona dobiva blažu javnu opomenu. Stiže i 74. minuta odluke. Tada je Balić sa strane otpočela napad koji je dovršila Monika Conjar udarcem s 15 metara u vratnicu od koje se lopta odbila u mrežu za 1-0. Još prošle sezone igračica Splita nakratko je slavila sa suigračicama, pa odjurila u zagrljaj svom dečku, nogometnoj zvijezdi Gorice Kristijanu Lovriću, proslaviti gol vrijedan naslova jesenskih prvakinja. Ženka Osijek, ženka Split, 1-0. Lijepo je pričat nakon pobjede nad direktnim rivalom za prvo mjesto. Utakmica odlična. Kolega Miletić baš je neki dan čitao sam njegovu izjavu što je rekao da utakmica se prvenstvo se neće riješiti danas, ima još 3 utakmice i tu mu dajem za pravo. Znači, ove su utakmice neizvjesne do samoga kraja, znači može ići na jednu i na drugu stranu. Danas je to ošlo na našu stranu, mislim da smo bili bolja ekipa, da smo imali par izglednih šansi i mislim da smo zasluženo pobjedili. Prvenstveno to je uvijek derbi utakmica, dvije najjače ekipe u ligi. Velika je napetost sa obje strane bila i to je bio tu sreća, taj jedan gol koji je mene posrećio, ajmo reći. Bili smo jedno poluvrijeme mi bolji, jedno ono, oni, i eto, to je to. Prezadovoljni smo, naravno pobjeda je tu, 3 boda su tu, rekla bi teški uvjeti su bili, najveća borba se vodila negdje na sredini i rekla bi da zasluženo pobjeda, imali smo više boljih izglednih situacija od protivničke ekipe. Napromašivali smo se, ali evo, hvala Bogu, jedno je ušlo i to je bilo dovoljno. Znali smo da će biti ovakva utakmica, eto, uvjeti su na rubu regularnosti, ali isti uvjeti za nas i za njih. Tako da, prije svega, moram čestitati Osijeku na stvarno dobroj utakmici, bio je pravi istinski derbi, također svojim igračicama. Ovaj put su oni bili malo sretniji i spretniji, mislim da ta njihova individualnost koju ja stvarno naglašavanje riješila ovu utakmicu. Isto da je otišlo na našu stranu, ne bilo nezasluženo, znači u jednoj utakmici podjednaki protivnika, Osijek je danas bio spretniji i uzeo 3 boda. Teška utakmica, težak teren, ovakav si se od očekivao. Dvije jake ekipe, presudila je ta neka greškica, da li na njihovu stranu tako je moralo biti, ali
ima još puno do kraja da se igra, tako da ništa nije ni dobiveno ni izgubljeno, tako da dobro je da se desilo sad za nas, pa vidjet ćemo dalje. Prije svega želim čestitati našim protivnicima Osijeku. Ovo je bila utakmica koja je svakako jedna od boljih koji smo odigrali s njima. Bila je tvrda, vidilo se da se igra za prvaka. Ima još par utakmica koje mogu otkriti prvaka, još ništa nije dobiveno. Ne znam, stvarno, ušle su bolje u utakmicu. Mi smo isto u jednom dijelu bile bolje, vidilo se isto. Ali, evo, ništa. Trebamo smiriti glave, pogledati utakmicu, riješiti ono što nije dobro. I već u uzvratnoj utakmici se nadam da ćemo biti još bolji. I mi i oni.